Pa ja sam zapravo cijelo vrijeme koliko stignem među ljudima na terenu. Mi istina nismo do kraja dogovorili svaku izbornu jedinicu, mislim da će uskoro doći do tog dogovora. U politici mi moramo zaista se više potruditi, biti dostupni. Može Plenković sad kroz mjesec, dva se pojavljivati svugdje, ali činjenica jest da ovaj jaz između običnih ljudi i političara i u Saboru i u Vladi po meni je prevelik. Jedan dio je zbog načina kako ulazimo u Sabor. Mislim, nisam veliki ljubitelj ovih stranačkih lista gdje šef u stranci zapravo određuje ko će na kraju ući u Sabor i na taj način kupuju lojalnost, vjernost i slično. I zbog toga političari često više razmišljaju šta misli stranački šef, a ne njihovi birači. Trebalo bi biti obrnuto, dakle sve 4 godine trebali bi više se družiti sa građanima, na kraju krajeva njih zastupamo, a ne šefova stranaka i slično. Vjerujem da ste vidjeli rezultate Crodemoskopa koje je jučer objavio, dakle Domovinski pokret je u blagom padu, HDZ pak ima najbolji rezultat u posljednjih godinu dana. Mislite li vi da se hvata pomalo ona premijerova izjava da je glas za Domovinski pokret, glas za ljevicu? Ne, mislim da ne, nije to jedini spin koji ćemo čuti, bit će svakakvih izjava, dakle očekujem sad u predstojeće razdoblje razno raznih poruka i biračima, pa i floskula i slično. Ovo što je Plenković rekao sigurno ne stoji. Dakle, ja cijelo vrijeme upozoravam da HDZ kao stranka više nije zapravo zaista demokršćanska niti desni centar, nego više centar, pa čak u ekonomskim stvarima lijeva stranka. Ove mjere koje se produžuju, ovo sve što država radi zadnje vrijeme je zapravo posljedica lijevog razmišljanja o ekonomiji. Da država treba biti sve prisutna, da treba intervenirati i slično. Prema tome, takav HDZ treba konzervativnu alternativu. Mislim da Domovinski pokret to jest, mislim da sve više birača će to prepoznati. Ne bih rekao da mi loše stojimo po odaziv na terenu, pogotovo od mladih ljudi u zadnje vrijeme. Mislim da zapravo dobivamo jedan zamah i optimistično ulazimo u kampanju.